Dobro večer, poštovani gledatelji. Evo nas večeras u emisiji Županijskih 60. Izbori su iza nas, stoga trebamo krenuti dalje. Pobjedniku čestitati, moraš nam isto čestitati na dosadašnjem vodstvu. S nama večeras u emisiji su gospođa Alenka Košiša Čičin-Šajn, članica Uprave Zagrebačkog holdinga. Dobro večer, Anžel. Dobro večer, Ivo. Tu je gospođica Irena Kraljević, MBA. Dobro večer, Anžel. Dobro večer. I gospodin Srđan Vlaović, voditelj podružnice Vladimir Nazar. Dobro večer. Dobro večer. Evo, mi smo se okupili da bi pričali malo oko posla, oko nekih stvari gdje se i spominju i mladi. Ali to ćemo nastaviti poslije. Da pitam vas, vi ste iz, ajmo reći, pobjedničke koalicije ili tabora. Pa kako gledate, kako komentirate ove izbore? Pa evo, jučer smo uspjeli tako dobro proći na izborima i naravno da nam je to vrlo drago i da u sebi ono, gajimo radost i zadovoljstvo. Međutim, naravno ono što nas čeka nije obojano baš ružičastom bojom. Prema tome, u stvari na nama su teški dani, obaveza i svega onoga što se treba napraviti. Ali mislim da su toga svjesni i građani i što prije započnemo sa tim poslom, to će nam biti lakše taj period prebroditi. I mislim da se to moglo jučer vidjeti i na dočeku rezultata. Dakle, koliko god je bilo svečano i naravno obilježeno radošću, ali nije bilo euforično. Nije bilo euforično ne zato što se mi ne bi sveselili nakon 8 godina ponovo doći na vlast, ali nije bilo euforično zbog toga što ono što nas očekuje zaista nije nešto čemu se treba previše veseliti. Već se danas počelo slagati oko buduće vlade, ovaj će preuzeti ovo ministarstvo, ovaj će ono. Da li vi ste kontaktirani, da li vam je ponuđeno neko mjesto? Službeno, dakle formalno ne, ali naravno kuluarski postoje razne interpretacije o tome gdje bi se mogla naći. Pa i to je, i ta opcija je bila u mogućnosti. Ja bi dakako vrlo rado bila ministrica graditeljstva, to neću zatajiti. Međutim, morate znati da u raspodjeli vlasti sa partnerom, kao što je naša raspodjela u koaliciji Kukurikua, naprosto nema toliko mogućnosti, a mislim da imamo dosta kvalitetnih ljudi. I nije to lako sve skupa iskadrirati, odnosno složiti tu križeljku. Što naravno ne znači da ja ne bih voljela biti ministrica za graditeljstvo. Vidit ćemo kako će to biti. Ako neću biti to, ja ću biti zamjenica ministra. U svakom slučaju, rađe bi zadržala neku poziciju u ministarstvu, imala i ujedno neku, dakle u vladi, pri vladi, i imala neku funkciju koja je ujedno i politička funkcija de facto, nego što bi rado bila u nekakvom poduzeću, trgovačkom društvu, pogotovo ukoliko je to neko od onih društva koje je opterećeno hipotekom prošlosti, jer mislim da tamo ne bi mogla dati sve najbolje što mogu dati svojim znanjem i obrazovanjem. Kako komentirate izborne rezultate primjerice gospodina Lesara? To je jedno iznenađenje. Osobno nisam očekivao takav uspjeh. Da, moram priznati da nismo ni mi očekivali da će toliko zastupnika ući u sabor iz grupe laburista. Ono što je gospodin Lesar iskoristio u ovih 3-4 godine, u stvari obraćanje jednoj skupini građana koji su opterećeni teškim životom i mislim nedostatkom posla, koji uglavnom čak i pripadaju onom što smo zvali nekad radnička klasa, a danas je ona u velikoj mjeri erodirana, puno ljudi je ostalo bez posla i to već traje dosta dugo vremena, dugo godina. I mislim da je to ta grupa iz koje su se glasovi za gospodina Lesara našli. Što znači samo da možda sa nedovoljno pažnje smo mi ispustili tu priliku da se mi obratimo na
isti ili slični način. Inače, samo još da to kažem, ono što je nedostatak u svemu tome je da gospodin Lesar nema neko, osim sindikalnog iskustva u svom životu, s obzirom na obrazovanje koje ima, nema onaj potencijal koji bi možda trebao biti prisutan ukoliko participirate u vlasti, jer onda morate participirati u nekom izvršnim funkcijama. Dakle, mislim da je to dobar rezultat, ali da je evo, to mali propust s naše strane. Ajmo biti onako malo i pošteni. 8 godina postojeća vlast je bila na vlasti, pomogla je, uradila je sve da se dođe do praga Europske unije. Kako gledate, evo, izborna noć je prošla. Kako gledamo na što? Na izbore, ajmo reći, na protekle mandate vlasti koja je bila iza prije vas. Znate šta, ne bih kritizirala ovaj čas. Ono što će biti najbolje oličenje proteklog vremena će biti, bojim se, prazni računi koji će se zateći kad će se ući u ministarstva i u firme, u tvrtke. Naravno, i ova vlast koja je bila do sada imala je svojih pozitivnih strana, dakle ne možete ih ocrniti crno i bijelo. I gospođa Kosor je u zadnje 2 godine pokušavala napraviti neke pozitivne iskorake, ali kao što se sami svjedočimo, Remetinec je prepun ljudi iz te vlasti i mislim da to glasači ne mogu zaboraviti. Ali ne možemo ni mi zaboraviti, od 2000 do 2003. četvrte smo uporno slušali blagajne su bile prazne, mi ne možemo učiniti ništa puno. Da li će nas to sad ovaj period možda isti ta retorika dočekati? Ja ću vam reći da mi se čini da je ovaj period sada koji je pred nama objektivno teži nego onaj 2000. Nije ni onda bilo lako, nelikvidnost je bila ogromna, odnosno insolventnost, pardon, to su. Bila je ogromna, ali zašto mislim da je ovaj sad trenutak teži? Naprosto zato što je situacija ekonomska u našem cijelom okruženju, dakle u zemljama oko nas, Italija, Španjolska, Irska, Grčka, dakle zemlje koje su bile ili koje smo mi bar percipirali kao neke stabilne zemlje, stabilne ekonomije, u krajnjoj liniji zemlje sa puno dužim nekakvim političkim iskustvom ili demokracijom koju su gajile, su se našle u vrlo teškim situacijama. I naravno da mi kao jedna mlada država od 20 godina de facto sve skupa staža smo se našli u okruženju država koje imaju velikih problema oko nas. Dakle, mi nismo ovdje sad izolirani slučaj pa da se mi možemo negdje, ne znam, s nekim dogovoriti, pomoć tražiti od nekoga izvana itd. Mi moramo prvenstveno sve svoje probleme rješavati sami. Da vas pitam, ono, pitanje svih pitanja, javna uprava. Javna uprava u 8 godina je rasla sa 100.000 na 150.000. To je ključni problem. Ključni problem je... Još jedno podpitanje. Evo, danas sam razgovarao s kolegama iz Mađarske koji su mi napomenuli da je Mađarska ukinula svoje županije, koja je imala sličan model kao Hrvatska. Ukinuli su županije, sveli su ih na administrativni dio. Istina, iako mi nemamo baš sasvim istu situaciju kao Mađarska. Mađarska je bila i prije vrlo centralizirana zemlja. Kao što se sjećate, objektivno Budimpešta je jedini veliki grad, izuzev Debrecina, Pečuha i tako dalje, ali ona je vrlo, vrlo, vrlo centralizirana država. Dok kod nas, kada pogledate Hrvatsku, Hrvatska objektivno ima nekih 5 regija. Dakle, nije rješenje uzeti tuđi model i preslikat ga. Rješenje je naći optimalni model kod sebe za svoju situaciju. Dakle, sigurno da treba poraditi na smanjenju u javne uprave, odnosno na smanjenju broja jedinica lokalne samouprave, županijskih formacija. Međutim, ne bih rekla da nam je iskustvo Mađarske mora biti template za naše rješenje. I mislim da i neće biti. Evo da ne idemo dalje u politiku, u tom ćemo u drugim emisijama. Vi ste nam doveli goste. U čemu je točno riječ? Pa evo, danas je dan Svetog Nikole, dakle praznik djece, pomoraca, ribara, pekara, zatvorenika i ne znam koga sve, ali prvenstveno djece. A mi, kao što znate, u holdingu imamo jednu podružnicu koja se već, eto, gotovo sljedeće godine će biti 50-ak godina, bavi skrbi o djeci na način da se djeca preko te toj podružnici, odnosno te organizacije, idu organizirano na ljetovanje, idu organizirano na zimovanje.
tokom godine imaju škole u prirodi, dakle organizira se za djecu vrtićke dobi, za djecu školske dobi. Dakle, postoje razni programi koji u stvari omogućavaju djeci grada Zagreba jedan bolji standard, što mislim da u ovim trenucima koji su danas, kada je u stvari kriza kakva je, od izuzetne važnosti za grad Zagreb i za građane grada Zagreba. Mi smo kao holding prvenstveno orijentirani i pružamo svoju uslugu građanima i nastojimo to raditi što bolje jer mi smo ovdje zbog građana. Da vas pitam, kako to da se u ovoliko ovim svim silnim privatizacijama nije uspjela privatizirati ta odmarališta od grada Zagreba? Imam informaciju da je prije par mjeseci jedna jako poznata osoba u gradu, nećemo imenovati, vodila Ruse da vide kakve to prostore imamo. Gledajte, imamo na moru. Mi imamo određene kapacitete, dakle odmarališta po Jadranu koja pripadaju toj organizaciji i naš je interes prvenstveno pružati i podizati društveni i socijalni standard naših građana, pogotovo građana i djece, naše djece, naših građana koja su slabijeg financijskih mogućnosti. To je primarno funkcija ove podružnice, odnosno zadatak. Sve ostale ideje o komercijalizacijama koje naravno o kojima se može razmišljati u nekom određenom smislu, treba raditi vrlo suptilno, vrlo pametno, nikako ne na prečac i nikako ne na štetu upravo građana, odnosno upravo djece grada Zagreba. To su stvarali naši roditelji, to su stvarali naši djedovi i bake i nećemo mi biti sad ta generacija koja ćemo to baš dati uništiti. Mi to trebamo naravno održavati i pogotovo u ovim kriznim vremenima osiguravati najbolje što se može upravo onda kad nema. Evo da pitamo gospodina Srđana, vi ste voditelj te podružnice. Yes. Kakva je situacija? Da li su ti objekti u funkciji normalno? Da li su renovirani? Pa prije svega evo, pozdravljam vas što ste me pozvali u ovu emisiju. I mogu reći da ovih 50 godina slavimo sljedeće godine u mjesecu travnju. Ugostili smo više od 1 milijun djece u dobi od 6 godina pa do 18 godina. Danas neki objekti su u zadovoljavajućem stanju, a neki objekti nisu u zadovoljavajućem stanju i radimo sve na to da sve te objekte revitaliziramo i da ih napravimo i da ih uredimo i sa sanacijama priskrbimo da djeca grada Zagreba i djeca Republike Hrvatske dolaze u te naše hostele, odnosno naše odmaralište. Imali smo ove godine nekoliko zahvata. Počeli smo sa Crikvenicom gdje smo uredili krovove i gdje je sada u drugoj fazi rekonstrukcije sanacija svih sanitarnih čvorova i soba u paviljonima, u dva paviljona Medir Brundo i Veli Jože. I ja vjerujem da će do kraja godine biti ta druga etapa gotova i da ćemo već moći ugostiti našu djecu već u veljači za maškare i za zimovanje. Kojim kapacitetima vi raspolažete? Koliko je to opsega građevina? Di imate sve te objekte? Evo ovako, Vladimir Nazor podružnica ima 8 poslovnih jedinica. Od grada mladih, bivšeg pionirskog grada u Granešini, u Dubravi, zatim hostela Arena u Remetincu, bivši hostel Remetinec u Zagrebu, zatim na Crikvenica hostel Stoimena, i zatim u Punatu na otoku Krku jedan mali hostel koji je više namijenjen za pripadnike treće dobi, odnosno za naše umirovljenike. U Lošinju imamo 3 starinske vile, hostel Zlatokrila, zatim imamo kamp i jedan prostor za djecu u kamp Veli Jože u Savudri. I imamo u Dugoj uvali odmaralište, odnosno hostel Cvrčak koji je namijenjen za djecu predškolske dobi. I imamo u Srednjoj Dalmaciji hostel Loda, jedan manji hostel sa 50 ležaja u Skradinu. I kako s tim svim ravnate, kako je izaći na kraju u ovoj krizi? Pa evo, mogu se pohvaliti da smo ove godine ostvarili 6% veće prihode, da smo rashode smanjili i da sa ovim investicijama koje smo uložili ove godine i sa nastavkom investicija sljedeće godine, vjerujem da ćemo podići nivo za minimalno 10%.
Rekonstruirali smo kompletno kuhinju u Velom Lošinju. U pripremi je kompletna rekonstrukcija blagovaonice u Velom Lošinju. I ono što je najbitnije, izašao je natječaj za kamp Veli Jože u Savudriji, gdje ćemo jednom velikom investicijom koju smo dobili od uprave Zagrebačkog holdinga rekonstruirati i sanirati i s time dobiti kategorizaciju minimalno 3 zvjezdice, sve sanitarne čvorove i recepciju u kampu Veli Jože u Savudriji. Da li ta sredstva koja vi dobijate od grada, od holdinga, su dovoljna za održavanje? Ne, nisu. Nisu dovoljna. Pa kad sam ja došao na čelo ove podružnice, prvo što sam napravio sam reviziju svih poslovnih jedinica sa kolegama iz gradskog stambenog komunalnog, gdje smo ustanovili da za primarno poboljšanje, znači da se svi objekti dovedu u red, je potrebno minimalno 60 milijuna kuna. A mi smo dobili, odnosno imamo na raspolaganju ove godine 6,5 milijuna kuna. 10 puta manje. Da. Upravo zato što je to jedna od podružnica, odnosno institucija koja su vrlo stare u gradu Zagrebu, naravno da su i kapaciteti u takvim kondicijama. Dugo godina se u to nije ništa ulagalo, međutim, održavanje toga zahtijeva ulaganja i ta ulaganja se moraju raditi koliko je to moguće. Ono što je jako važno je da se primjereno tim kapacitetima od strane grada Zagreba iz onih programa koji idu kroz socijalnu skrb, odnosno iz programa za djecu, da se ti kapaciteti pune u punoj mjeri, u punom kapacitetu koje mi imamo. A ne da se dovodimo u situaciju da danas šaljamo djecu u Crveni križ ili u Ferijalni savez, a da naši kapaciteti ostaju prazni. Mi ćemo naći na tržištu neke alternativna rješenja za to, ali to nije osnovna ideja tog projekta. Ideja tog projekta da to služi upravo za djecu slabijeg imovinskog stanja u gradu Zagrebu. Preko ljeta često čujemo na radiju obavest roditeljima, djeca su sigurno došla u odmaralište Veli Jože, vamo tamo. Ali kako je model punjenja? Vama grad, gradska skupština ili već socijalne službe daju djecu? Znači, ovako, program ljetovanja se sastoji u tome da preko gradskih ureda za socijalnu skrb i zaštitu dolaze djeca slabijeg imovinskog stana na ljetovanju naša 3 objekta. U sve ostale objekte mi možemo reći da vlastitim prodajnim, odnosno komercijalnim snagama punimo te ove ostale objekte. Znači, ove godine smo imali, mogu reći, aktivnu marketinšku kampanju gdje smo ostvarili, što se tiče vlastitih prihoda, 3% više noćenja nego lani. Međutim, što se tiče boravka djece koje nam dolaze preko gradskih ureda, taj broj je bio nekakvih 15% manji nego što je bio prošle godine. Da li vam se škole same javljaju, recimo razredi, da li idu kod vas? Pa idu organizirano, da, preko škole takozvane terenske nastave, škola u prirodi, koja se odvija za razrede, za 4. razrede, ponekad i za 3. razrede osnovnih škola, isto tako u naše 3 objekta. U Dugoj Uvali, u hostelu Stoimena u Crikvenici i u hostelu Zlatokrila u Velom Lošinju. Poznato mi je da postoje preko ljeta uvijek nekakve škole stranih jezika, engleskog, da li to kod vas isto aktualno? Do prošle godine imali smo takozvani Camp California, američku školu i suradnju sa Amerikancima u kampu Veli Jože u Savudriju. Od ove godine smo napravili i ugovorili sa jednom poznatom njemačkom turoperatorom Rufom također jednu školu međunarodnu za njemačke tinejdžere koji su nam bili ove godine u Savudriji. Pored toga imamo dogovorenu suradnju sa udrugama, odnosno sa klubovima iz Slovenije, također sa jednim turoperatorom iz Rusije, jedan veliki turoperator VKO, koji je doveo više i ostvario više od 3000 noćenja ove godine u Savudriji. Tako da možemo reći da je kamp Veli Jože međunarodni kamp za djecu i mlade u Savudriji. Kolega Vlaović je imao jedan prijedlog koji, moram priznat, mi se vrlo sviđao, a to je da se možda ide i na organiziranje naše djece, naših iseljenika koji žive u Americi, Australiji, Argentini i tako dalje, koja bi tada mogla dolaziti u Hrvatsku i recimo u kampu Savudrija preko ljeta učiti hrvatski jezik.
Evo, samo ako mogu se nadovezati, ovo što je gospođa Čičin-Šajn rekla, mi smo, da se pohvalimo malo, prije dva mjeseca dobili pozitivno mišljenje od Ministarstva obrazovanja, znanosti i športa za naša dva programa koja smo na neki način intelektualno zaštitili u Centru za intelektualno vlasništvo. Jedan od tih programa je upravo ovo što je gospođa Čičin-Šajn rekla, a to je upoznavanje hrvatskih narodnih manjina u Europi i svijetu sa hrvatskom kulturom i sa hrvatskim jezikom. Znači, sva djeca između 9, 10 godina i 18 godina preko, odnosno, hrvatske narodne manjine moći će u kampu Veli Jože u Savudriju, u gradu Zagrebu, gradu mladih i u na otoku Krku, odnosno u Crikvenici, kroz 10 dana ili kroz 20 dana, ovisno o mogućnostima, učiti sve o hrvatskoj kulturi i učiti hrvatski jezik. A drugi program se odnosi na program takozvani preživljavanje, aludiram na onaj surviving, gdje bi kompletno djecu predškolske dobi, osnovnoškolske dobi i srednjoškolske dobi naučili i upoznavali sa pripremom za djelovanje u izuzetnim situacijama, kako se snalaze djeca kad je potres, kad je požar, da ne paničare, znači od meteoroloških ovih uvjeta, i to ćemo napraviti za sve dobne skupine na jednodnevne, trodnevne i na sedmodnevne aranžmane. To je nešto poput izviđača, recimo, nešto kao poput, slično. Nešto slično poput izviđača, ali sa malo ciljano, više, sa malo ciljanom. Ciljano, više ciljano, ali mislim da i izviđači su kod nas u stvari malo onako izašli iz nekakvog fokusa, iz okvira, a mislim da je to bilo jako dobro i da je, recimo, program ono preživljavanja u prirodi ili nešto tome slično, da bi to, evo, sigurna sam da bi roditelji koji nas sad slušaju vrlo rado svoju djecu poslali na takvo jedno takvo boravanje. Namjeravamo isto tako proširiti kad uskoro ćemo otvoriti turističku agenciju i taj program ćemo ga proširiti na odrasle kroz takozvane team buildinge. Da. Kako za poslovne ljude, tako i za one ljude koji su željni malo ovoga prirodnog okružja. Prirodnog okružja, malo avanturizma, malo avanturizma i tako, da. Ove prostore što ste rekli u gradu Zagrebu, mm-hmm. oni se mogu i, znači, ovako nesmetano preko interneta rezervirati, bukirati kod vas ili... Mogu, da. Da. Hostel Arena u Remetincu posjeduje 117 jednokrevetnih, dvokrevetnih i trokrevetnih soba, ukupno 226 ležaja. Imamo akciju sada do kraja godine koju smo čak i, mogu reći, promovirali za cijeli grad Zagreb, gdje organizirane grupe koje dolaze na takmičenja, na natjecanja ili na pripreme u grad Zagreb mogu iskoristiti takozvani naš promotivni voucher kupon i dobiti uslugu noćenja sa doručkom za 99 kuna. Ne, to je vrlo primamljivo, pogotovo mladim ljudima koji putuju puno okolo, backpackerima i tako. Da ne pređemo u reklame, a da nismo predstavili našu kolegicu Irenu. Što ste vi točno, što ćete vi, što vi radite u sklopu ovog cijelog projekta? Pa evo, dobro večer prije svim gledateljima. Evo, ja sam novo pridruženi, u biti član podružnice Vladimir Nazor. Došla s velikom ambicijom i ciljem da pomognem čitavom timu i trebala bi voditi turističku agenciju Vladimira Nazora koja se uskoro otvara i trebala bi biti smještena, znači, u Petrinjskoj u centru grada. Biti je svrha biti na raspolaganju građanstvu da nekako sve ove naše programe još više približimo svima. Prvenstveno građanima grada Zagreba. Vi biste, znači, bili zaduženi za ovaj komercijalni dio koji ne odradi grad i službe prema punjenju, blokiranju. Tako, znači, što programa Vladimira Nazora, kao što rekla gospođa Čičin-Šajn, znači, nećemo zaboraviti onu našu osnovnu djelatnost i nije nam cilj okrenuti se u potpunosti komercijalnoj djelatnosti, nego dati još veću važnost tome što radimo, osloniti se na tu dugotrajnu tradiciju i uvesti neke možda samo nove tematske programe koji će još više doprinijeti mladima i možda obiteljima ako žele za vikend negdje otići. U programu ja sam vidio da imate nekakve zimovanja, proljetovanja. Da. Ima tamo i za penziče, vidio sam i za njih. Ima.
ima u biti širok spektar programa. Ono što su nekako ljudi najviše čuli, to su ovi naši programi djece u prirodi, škola u šumi, škola u prirodi. Ono što je biti važno s tih programa je da nudi i vrtićkoj dobi i predškolskoj dobi mogućnost edukacije, boravka na terenu. Znači da zamijene 5 dana vrtića ili škole sa terenskom nastavom, što znamo da je uvijek i bilo zanimljivo. Ne biti samo u učionici i sa stručnim kadrom prolaziti određene edukativne sadržaje, ali ne samo edukativne, već uvijek se trudimo imati to u neka 3 modula, da je to edukativni, rekreacijski i na kraju priče zabavni. Za koliko bi ta agencija trebala krenuti? Sve uskoro. Vjerujemo, dobit ćete poziv vrlo brzo. Možete mi reći što se tiče sad božićnih praznika i toga, da li imate nešto posebno i za taj dio ili je sve prepušteno volji građana? Ja ću samo najaviti taj adventski šuš, odnosno adventsku školu u šumi, a zamolit ću kolegicu Irenu da nešto malo podrobnije više o tome kaže. Mogu samo reći da smo u ovih 2 tjedna najave imamo više od 1100 korisnika adventa u šumi u gradu mladih u Granišnjima. Inače ima jako zgodan naziv, to se zove šuš. Šuš. A što je samo po sebi već zgodno. Škola u šumi i šport u šumi. Da. U biti imamo 2 definicije. Onomatopejski najavljuju već što, čem se radi. Da, ono što je zanimljivo kod ovog adventskog šuša je to što će biti jedan interaktivni pristup s djecom, znači edukacija na jednoj novoj razini gdje se nekako njima to čitavo znanje o Svetom Nikoli i o Krampusu prikazuje kroz jednu priču. To jest, Sveti Nikola i Krampus će pričati u prvom licu toj djeci, tako da će naučiti sve o povijesti, o značenju samog blagdana. Koncipirano je na način da se prvo ispriča priča, potom odrade ručak određene radionice, onda se ponovno preispituje što su naučili, tako da je prilagođeno u biti svačoj dobi i šuš je ovisno o dobi, ide priča i potom pitanja. Tako da je prilagođeno i vrtičkoj i osnovnoškolskoj. Cijeli u stvari dobi. Koncept je u tome da vi znate da danas roditelji beskrajno puno rade. Rade ujutro, rade popodne, jedan posao ujutro, drugi popodne. I djeca su u stvari puno prepuštena sebi, pogotovo u onim ljetnim periodima kad nema škole ili po zimi za vrijeme zimskih praznika ili za uskrsne praznike. To uvijek teško i problematično spojiti dopust na poslu sa mogućnošću, uvijek je vezano sa nizom problema. Ovo je u stvari alternativa da se kroz te programe djeca animiraju upravo u tom periodu kada roditelji ne mogu s njima provesti. I mislim da je to silno važno, izuzetno važno u ovom kriznim vremenima, kad ne postoji dovoljno novaca za neke ekskluzivnije stvari, kad su se iscrpili resursi koje smo nekad imali jer smo se potrošili ti novci, i drugo, kada ljudi toliko puno rade da za svoju djecu u stvari imaju jako malo vremena. U doba ovog praznika. Da, u doba praznika posebno. Kada nemaju sa djecom, nemaju svi baka servis. Da, ne mogu svi na skijanje, ne mogu svi, mislim, naprosto to nije rješenje jedno konzistentno. Da li vam se obraćala Zagrebačka županija kad za suradnju, da li imate upite od strane njih? Koliko sam ja ovih 14 mjeseci voditelj podružnice, ne. Nikad nije došlo upit? Prije, mislim da je bilo sa naše strane par upita prema organizaciji, odnosno prema školama u Zagrebačkoj županiji za ovu izvannastavnu školu u prirodi, i mislim da su neke škole prihvatile naš program i da su otišle u neke naše... A ovaj dio socijalne kao što grad Zagreb? Ne, to ne, ne, to nisam, nikad. Ne. Isključivo samo preko gradskih ureda za obrazovanje, šport i kulturu i gradskog ureda za socijalu i zdravstvo grada Zagreba. Evo, ja predlažem da predahnemo malo uz reklame pa ćemo se vratiti na trg u studiju. Doktor. Ma bravo, i to je to. Da, da, mi je sad vremena diplomirao i već ordiniramo. I kako je bilo, šta su rekli? Rekli su
bravo, moj. Pregledavamo medicinske sestre, konobari. Daj, reći, reći. Za 10 minuta budi ispod dućana. A di ste vi sad? Budite odgovoran sudionik u prometu. Darujte srcem božićne čestitke i pomognite djeci SOS Dječjeg sela Hrvatska. Predstavljamo vam zlatarsku radionicu Vrančić sa statusom tradicijskog obrta. Osim licitara i nakita s otoka Paga, zlatarna Vrančić nudi izbor vjenčanog i zaručničkog prstenja, kao i veliki izbor božićnih poklona te otkup zlata po izuzetno povoljnim cijenama. Zlatarne Vrančić potražite u Zaboku na adresama Matije Gupca 33 i 67 ili na www.zlatarna-vrancic.hr. Posmrtna pripomoć je Hrvatska udruga građana koja djeluje na cijelom području Republike Hrvatske. Upisom u posmrtnu pripomoć riješit ćete financijske i organizacijske probleme prilikom smrtnog slučaja. 80 godina uspješnog djelovanja i više od 250 tisuća članova jamstvo su vašeg povjerenja. Sve informacije možete saznati na www.posmrta-pripomoc.hr ili u nekom od naših ureda. Posjetite nas. Posmrtna pripomoć. Natrag u studiju za sve one koji nisu se do sad imali priliku uključiti. Da vas upoznam, tu je gospođa Alenka Košića-Čičin-Šajn, članica uprave Holdinga, gospodična Irena Kraljević iz Vladimir Nadzora i gospodin Srđan Vlaović, voditelj projekta centra Vladimir Nadzor. Stali smo kod priče oko ponude koje vaš centar ima. Znači, osim toga što se brinete, skrbite za djecu socijalno najugroženijih, u gradu Zagrebu, preko gradskog ureda. Pa recite nam, onako, specificirajte nam što je to točno što vi raspolažete, što vi nudite, po čem ste vi možda bolji od drugih. Okay. Znači ovako, osim programa, specializiranih programa za djecu koja ljetuju ili borave preko gradskih ureda, imamo programe namijenjene za takozvano slobodno vrijeme. Imamo programe sa posebnom tematikom, ono što sam malo prije spomenuo, programe koji su vezani za sistem preživljavanja, za šport u šumi, odnosno školu u šumi. Isto tako imamo programe, tematske programe koje se odnose na sada vrlo brzo skorašnje maškare. Zatim programe koje ćemo u suradnji sa ostalim partnerima ili turističkim agencijama napraviti i realizirati kroz, na primjer, trodnevno ili petrodnevno skijanje za djecu predškolske dobi. Imamo programe za sportske udruge mladih, znači svi sportski savezi, sportski klubovi mogu u bilo kojem od naših objekata doći na kondicione pripreme, na takmičenja, jer ono što je bitno naglasiti da većina naših objekata posjeduje športske vanjske sadržaje. To su polivalentna igrališta za košarku, mali nogomet, tenis, odbojku. Čak u što se tiče duge uvale imamo dva igrališta koja su namijenjena za borilačke sportove. Pored toga mogu napomenuti da imamo u ponudi također i ovaj ponudu ugostiteljskih usluga. Prije svega što se tiče grada Zagreba i što se tiče Crikvenice, na području Crikvenice, na području grada Zagreba, u našim hostelima nudimo organizaciju dječjih rođendana, nudimo organizaciju posebnih poslovnih i prigodnih domjenaka, od vjenčanja, odnosno od svadbi, do krstitki i do dočeka, na primjer, nove godine. To imamo sad upravo novu ponudu za naš hostel Grad mladih u Granešini.
i namjeravamo sljedećeg godina napraviti još 2-3 tematska programa vezana za odrasle, ali o tome ću malo kasnije. Na primjer, plesne večeri za vrijeme ljetovanja za srednju generaciju i za malo veću srednju generaciju. Mislim da je to ovako pozamašna lepeza ove novih usluga. Kod dječjih rođendana napomenu da smo nekako se fokusirali sad isto i na tu ponudu, također poučenim životnim tempom roditelja koji danas ni ne stignu toliko djece staviti u vlastiti dom i imamo vjerojatno izuzetno povoljnu cijenu za organizaciju samog događaja i mogućnost angažiranja animatora koji će to vrijeme uistinu kvalitetno i provesti s djecom, a ne samo prepustiti ih sami sebi. Tako ovo je prilika onda da pozovemo roditelje da dođu sa svojom djecom. Da dođu s djecom slaviti rođendan. Prošli mjesec ima rođendan, male, to je bilo... I to je tek 50, prva godina, koliko se ja sjećam, Ivo. Da, 50 osoba. A sad se vi probajte sjediti, zamisliti kako će to izgledati kad će imati 3 godine ili 4. Pa kad dođe pol vrtića. Evo. Potrebno je, ako smijem samo se nadovezati na ovo što je kolegica Irena rekla, znači naša načela je, pored ovih naših 90 djelatnika, cijeli tim za ljetovanje i za organizaciju škole u prirodi i školu u šumi čine naši takozvani vanjski suradnici. To su vanjski suradnici koji su animatori, koji su voditelji skupina sa djecom i koji su zdravstveni djelatnici. Ove godine smo imali, mogu reći, vojsko vanjskih suradnika od preko 360 vanjskih suradnika koji su aktivirani i angažirani u smislu odgojno-obrazovnog, zdravstvenog i športske animacije. Kada bismo krenuli po moru, objekte koje posjedujete, poznat mi je, imate jedno odmaralište koje je i za liječenje alergije, vidite kak je kod mene noza štopana, odmah sam se tog sjetio. Tako je, da. Imamo predivne 3 starinske vile i još pored toga 3 mala paviljona u srcu Velog Lošinja. Izuzetno klimatsko, odnosno izuzetno mikroklima, pogodna za sve, mogu reći, slučajeve, probleme sa respiratornim sustavom, odnosno za pluća. Ima li taj objekat još neke sadržaje osim toga? Pa taj objekat je isključivo namijenjen za organizirani odmor djece i mladih. U sklopu tih objekata postoje 2 športska terena, odnosno 2 športska igrališta. Postoji jedan mali park dječji za djecu predškolske dobi. I ono što je najbitnije, smješten je u jednoj prekrasnoj šumi sa više od 400 metara plaže, kamene, razvedene, prekrasno. Morate doći i vidjeti. Koja je dob koju primate u taj kamp? Ciljena dobna skupina nam je od 6 do 18 godina. Ali dolaze i bake i djedovi sa svojim unucima i unukama. Tu bi se još dalo dosta, ja mislim, proširiti i napraviti i mislim da je to nešto što grad Zagreb ne smije ispustiti iz vida. Znate i sami da je sve više danas djece alergično, sve više djece pati od tih alergija, na antihistaminicima su i tako. I sigurno da u suradnji sa Klajčevom bolnicom ili u suradnji sa još bolje s Robernom bolnicom Srebrnjak, koja je u gradskom vlasništvu, da bi se mogli raditi ciljani programi za tu lokaciju, baš za djecu sa alergijskim poteškoćama. I to više nije tada pitanje samo onog perioda 2,5 mjeseca preko ljeta, nego bi to mogao biti programi all around cijelu godinu, jer u stvari vi znate da te alergije se najbolje iskoristiti promjenom mjesta boravka. Znači, ako ste alergični na neki od cvjetanja bilja ili takve neke tipove alergije, najbolje je ono što vam uvijek preporučuje da promijenite mjesto. No, mislim da je to izuzetna prilika i grad Zagreb to sigurno treba podržati i za naše građane i za djecu naših građana. To je jedinstvena situacija koju imamo i to trebamo čuvati. U Savudriji posjedujete kamp Cvrčak, ako se ne varam. Ne, to je u Dugoj ulici. Cvrčak, Veli Jože, kamp u Savudriji. U Savudriji na 300.000 kvadratnih metara kamp Veli Jože je koncipiran u 2 dijela. Jedan dio se odnosi na klasični autokamp, znači za sve kampere koji dolaze u taj dio Istre,
A ovaj drugi dio je koncipiran da prihvati djecu koja imaju uslugu smještaja i prehrane u drvenim bungalovima, koji su više krevetni bungalovi sa 6 do 10 kreveta sa zajedničkim sanitarijama. Što on nudi? Po čemu je on specifičan? Pa on je specifičan radi toga što pored tih drvenih bungalova, pored te prekrasne prirode, posjeduje jedan amfiteatar gdje se djeca svakodnevno i po danu i po noći druže i međusobno kroz programe koje su zamišljeni putem naših animatora i putem animatora od ovih stranih tur operatora. Naprimjer, imali smo ove godine u suradnji sa ovom ruskom turističkom agencijom, imali smo takozvanu međunarodnu olimpijadu. Znači, djeca koja čak i ne borave u tom prostoru gdje je organiziran odmor za djecu, nego ako su djeca od kampera u ovom drugom dijelu, mogu sudjelovati i natjecati se u toj sportskoj olimpijadi. Pored toga imamo 4 igrališta za nogomet, košarku i rukomet i namjeravamo malo obnoviti, imamo 2 igrališta za odbojku na pjesku. Mnogi misle da se djeca dođu tamo pa se kupaju. Najmanje vremena upravo provedu u vodi. Istina, da. Što se od tih programa ljetni vi imate ovako na ponudi u lepezi svojoj kad dođu? Većina tih programa se radi ovisno o grupi koja dolazi. Znači, ono po čemu smo mi posebni je da imamo čitav biti tim ljudi koji prilagođava program pojedinoj grupi. Što znači prema starosnoj dobi, njihovim željama i onom često što i propisuje možda samo ministarstvo. Tako da svaki program je poseban, ali možemo reći da je čitav dan im ispunjen od jutra do mraka. Ono što je klincima često zanimljivo i kad ih pitate njihova iskustva, oni kažu da su uživali. Ono što je posebno kod Vladimira Nazora, podružnice, je da je to iskustvo koje njima ostaje ono što je važno. Njima nije bitno u kakvom je stanju određeni kapacitet, ni kakav je krevet na kojem su spavali, nego to iskustvo koje su imali s animatorima, sa svojim društvom i kvalitetno vrijeme koje su proveli i u edukaciji i rekreaciji. Tako da se ostavlja prostor i za zabavu i za te edukativne sadržaje. Tako da se uistinu trudimo izabrati prave ljude iz te velike široke baze koje imamo i prilagoditi grupama maksimalno. Što dalje imamo u ponudi? Pa ja mogu samo se nadovezati još za kolegicu Irenu, što je imamo 2 slogana koja smo promovirali putem naših marketinških aktivnosti ove godine. To su druženje za sjećanje i ljetovanje za sjećanje. Znači, sva djeca isključivo dolaze u sve naše objekte da se druže. I da zbilja ne zaborave tih 7 dana ili 5 dana ako su u školi u prirodi ili ako su na ljetovanju, kako su proveli sa svojim vršnjacima. Što imamo još? Imamo, napomenuo bih recimo Skradin, jedan hostel viktorijanskog izgleda sa 50 ležaja u samom centru grada Skradina. Skradin je poseban zbog toga što je na jednoj prekrasnoj, mogu reći, paraleli i mogu reći da tamo primamo djecu koja dolaze preko Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i tamo primamo veslače i planinare. Međutim, ono što je još Skradin poseban, to je da namjeravamo investirati sljedeće godine u rekonstrukciju sanitarnih čvorova i u prilagodbu i adaptaciju soba za sa više krevetnih, da idemo sa sobama koje će primiti 3 ili 4 djece, zato što je u neposrednoj blizini napravljen jedan sportski borilački centar za borilačke sportove i imamo šansu da tokom cijele godine taj hostel bude pun i da tih 50 ležajeva napunimo umjesto 60 ili 70 dana, 200 dana. Ne znam da li ste primijetili, ali Vladimir Nazor svoje objekte uglavnom i zove po Nazorovim raznim knjigama, romanima i tako. Pa imate od Stoj mene, Medvjed Brundo, Zvrčak, Halugica, dakle Zlatokrila.
Dakle, Vladimir Nazor kao institucija za djecu ima jednu cijelu priču koja povezuje s te objekte kroz u stvari Nazorova književna djela za djecu. I ujedno nas, kad se djeca nalaze u samim objektima, trude se organizirati određeni izleti koji bi onda povezali čitavu tu priču sa njihovim smještajem. Tako da se ne nalaze nužno samo na lokaciji, nego i obilaze okolo za razne zanimljivosti. U Punatu isto imate smještaj? U Punatu imamo hostel sa 70-ak ležaja i taj hostel je namijenjen isključivo za umirovljenike i već dugi niz godina u njemu borave udruga umirovljenika sa područja grada Zagreba manje više, ali bilježimo također i udruga umirovljenika koje dolaze izvan Zagreba. Mi možemo reći da mladi ljudi sve više i više putuju po svijetu i naravno i djeca koja su tako odgajana, odgajaju se na način da su mobilni, da se kreću, da mijenjaju mjesta, da im se osigura nekako ljetovanje. Dakle, ta mobilnost koja je sve prisutnija u današnjem europejskom čovjeku je prisutna naravno i u djeci. I to je upravo ono što Vladimir Nazor započinje u vrlo ranoj dobi. Dakle, još od vrtićke dobi, da su djeca mobilna, da djeca što više vide, da nauče, da upoznaju, ne znam, u Baškoj glagoljicu, da im se pokaže nešto, da idu, da se međusobno druže, dakle, da komuniciraju i da se nauče biti u okruženju, u društvenom, kao društveno biće de facto, jel? Djeca i da prihvati tu socijalizaciju da. Sa ostalim. Da, potrebno je djeca od malih nogu uči da budu samostalni. Uči da budu samostalni, tako i kroz jednu igru naučiti ih sve ono što im je nužno da im u životu bude danas sutra lakše se snalaziti. Sutra je Sveti Nikola. Što ovako se posebno može ponuditi, recimo, da osim šibeš, da djeca dobiju nešto drugo u čizmicu za predstojeći period? Ja bih samo se nadovezao što je kolegica Ena malo rekla. Mi pripremamo za svako dijete u gradu mladih adventski šuš, gdje svako dijete uz ovaj program koji je kolegica rekla, dobit će jedan poklon. Osim šibe, osim slatkiša, dobit će jednu uspomenu na Vladimir Nazor. I pozivamo svako dijete da dođe i da vidi što će dobiti. Još moram pohvaliti nešto, ne mogu to da ne kažem. Gore u Granešini postoji u kuhinji jedna gospođa koja radi kolače. I moram priznati da sam lani vidjela te kolače. Evo, i ovo je prilika da pohvalimo gospođu jer stvarno radi krasno te medenjake i te kekse. I to je ujedno i nešto što kolega Vlaović kani i malo šire pustiti i napraviti. Ima jednu krasnu ideju. Evo, pa je ovo možda prilika je da je ispričaš o toj ideji. Da. Pa ideja je da nagradimo, odnosno da prikažemo Vladimir Nazor i kroz ovaj malo drugačiji ugostiteljski, odnosno kulinarski, gurmanski dio, da smo poznati i po tome, jer vjerni djelatnici Vladimira Nazora su majstori u svom zanatu, kuhari, slastičari, kuhari, pečenjari i svi ostali djelatnici. I htjeli bi da svako dijete ima sa našom novom maskotom, sa našim novom logotipom koji će uskoro biti obznanjen i predstavljen kako djeci grada Zagreba, tako i šire. Svako dijete će moći uskoro prepoznati Nazor kroz jedan novi lik. A taj novi lik je nagrađen na natječaju koji je bio proveden kroz osnovne škole u ožujku ove godine i gdje smo izabrali jedan autorski rad od jedne djevojke, odnosno djevojčice iz 7. razreda osnovne škole. I uskoro ćete vidjeti taj rad koji smo malo modificirali i to će biti službena maskota, službeni logotip Vladimira Nazora. I ja sam sigurna da će djeca kad će ići u Crikvenicu sljedeće godine neće dobivati paprenjake, ali će dobiti nešto tome slično. Dobit će nešto drugo, da. Dobit će medenjake, da. Nastavno to možda spomenuti da imamo u pripremi programe Maškara, tako da pratimo sva zbivanja vezano za djecu, tako da odmah nakon
Svetog Nikole. To će biti nešto poput dječje karnevalića. Tako je. Program gdje će djeca imati mogućnost odlaska na dan, dva na karneval u Rijeku, Opatiju ili već po izboru. Nećemo organizirati vlastite u Zagrebu? Hoćemo u Granišini, da. U Granišini, također, da. Također. U Granišini, da, u gradu mladi. Ali za ovu djecu koja idu dole u Crikvenicu, oni će onda moći ići u Rijeku, odnosno tako, Opatiju, na ovaj karneval. Dječji karneval, što je to? Na jednodnevni ili dvodnevni izleti će biti organizirani i za djecu grada Zagreba, ako žele sudjelovati na maskenbalu u Rijeci, odnosno Crikvenici, moći će u organiziranom prijevozu i boravku doći u naše objekte u Crikvenicu, tamo se maskirati i sudjelovati u maskenbalu i u Crikvenici i u Rijeci. Jedna suradnja između grada Rijeke i Crikvenice i Rijeke i nas, da. Koliko često imate ovako upite od, ajmo reći, ovih mladih koji proputuju Evropom pa dođu k vama u hostele? Da li je u Vani je hostelski tip smještaja popularan? Za razliku od nas koji smo gotovani, hoćemo hotel, hoćemo sobu, istina, hoćemo da. Sve. Mijenjaju se pravila, mijenjaju se... Danas, evo, moram reći da danas mladi ljudi više ne žele ostati na jednom mjestu kao prije tjedan dana, recimo, ili dva tjedna. Oni žele u tih tjedan dana vidjeti što više. U sklopu toga ćemo osmisliti posebne programe za te mlade ljude da u tih tjedan dana kad dođu u Zagreb, odnosno ako dođu u Hrvatsku, ako su iz inozemstva, da im ponudimo što je više moguće. Znači da ako hoće da vide i Srednju Dalmaciju, i Istru, i grad Zagreb. Znači da im ponudimo priču. Nije dovoljno samo putovanje, samo destinacija, nego i sadržaj toj destinaciji. Znači da taj mladi zna gdje će izaći, da evo, bit će mjesto u Petrinjskoj gdje će se moći obratiti djelatnicima, gdje je najbolje pojest nešto, koje sadržaje vidjeti. Po niskim cijenama. Po niskim cijenama. Naravno, prilagodit ćemo se takozvanim tim backpackerima i mladima koji putuju. To je vrlo bitno znati što njih interesira, jer su oni ovako jedna posebna grupa. Da. Spomenuo bih evo slučaj hostela Arena, koji je u neposrednoj blizini shopping centra Arena i dvorane Arena. U ovih zadnjih par mjeseci, kao što svi znamo, bilo je jako puno koncerata i u suradnji sa podružnicom Arena napravili smo jednu marketinšku kampanju malu i gdje su ljudi koji su dolazili na koncerte shvatili da mogu povoljno prenoćiti u hostelu Arena i da mogu vidjeti malo i grad Zagreb i da obave svoj shopping i da uživaju u koncertu. Da li se sa otvaranjem Arene povećao promet tamo? Sada je. Ali moramo i dalje investirati u marketing, u marketinške aktivnosti kako bi povećali još ovaj veći broj. Inače, sad smo za nekih 10% imamo više noćenja nego lani u hostelu Arena. Nadamo se kreirati određene turističke pakete koji će onda povezati smještaj u našem hostelu Remetinec sa shoppingom, koncertom, znači napraviti mali aranžman. Da ste se nasmijali. Arena, ne Remetinec. Da. Arena u Remetincu. Arena, arena u Remetincu. Ali mnogi ne znaju da Lanište spada pod Remetinec. Tako je, da. Lanište, da. Kvart Lanište spada pod Remetincu. Meni brat živi tamo, pa onda je taj dio poznat. U svakom slučaju, evo, institucija Vladimir Nazor, koja sljedeće godine slavi svoju 50-godišnicu postojanja, to je jedna apsolutno respektabilna brojka. Tisuće, stotine miliona je djece. Preko milion djece je tih godina bilo suportirano i servisirano u svekolikim aranžmanima. Dakle, puno je napravljeno u ovih godinu dana na revitalizaciji u stvari te institucije, upravo iz razloga što krizna vremena traže da se društvo bolje brine za svoje ljude koji eto nemaju te mogućnosti i naravno to dolazi do izražaja posebno u kriznim situacijama, kriznim danima. Ovo što je važno za naglasiti, znači vi ne radite samo ljetne aranžmane, postoje Irene? Nadamo se raditi sve. Sve, ljeto, ali zima. Ne, tako je, znači ljetovanja, zimovanja, zadržati onu svoju osnovnu djelatnost, ali ići prema ovom komercijalnom, znači ponuditi nekom ko dođe u Petrinjsku jedan paket aranžman i odvesti ga gdje želi da ga odvedemo. Mislimo se fokusirati na
određena tematska putovanja, ali kao što rekao gospođa Čičin-Šajn, ne bi pretjerano lutali, voljeli bi zadržati ove klijente koje imaju. Internet stranica, da li je na stranim jezicima, kako kod nje? Je, upravo pri kraju biti će i na stranim jezicima, a evo mogu ovoga napomenuti da smo upravo u pripremi izrade i Facebook stranice. Tako se približimo mladima. I mislim ono što ljudi stalno promišljaju u stvari kontakt sa regijom. Dakle, sa okruženjem našim oko Hrvatske, dakle sa zemljama iz okruženja, sa ponudama prema tim zemljama od Makedonije, Srbije, Bosne, Hercegovine, Mađarske, dakle čitava regija. Posebno ste se fokusirali, koliko znam, na to da se mladim ljudima obraćaju. Sama poslovnica trebala bi funkcionirati i u organizaciji maturalnih putovanja, ne znam, ekskurzija, onda ovih studentskih putovanja, ono, apsolventskih putovanja. Dakle, mladi za mlade. Dakle, fokusirati se na tu grupu korisnika. Evo još vaša riječ završna, neka kao voditelj projekta. Ja bih samo htio još napomenuti da je intencija podružnice Vladimir Nazora da proširi kapacitete, odnosno da proširimo više dana u godini da su nam kapaciteti puni. Sada imamo kapacitete pune u prosjeku svega 80-ak dana, a intencija nam je da to bude oko 150 dana. I to nam je želja, jer sami znate da i u ovoj turističkoj djelatnosti da je prazan ležaj najgori ležaj. Alenka, evo za kraj, da li ste vi kao jamac da se to neće privatizirati? Ja sam jamac, sigurno se neće privatizirati i uništiti, jer opet kažem, holding služi građanima grada Zagreba. Ali uvijek postoji provizija. Uvijek postoji provizija, vjerujte, ne dovoljno velika. Dakle, mi ovdje služimo građanima grada Zagreba. Holding je napravljen zato da bi usluga koju grad pruža bila što bolja, da bi u svakom pogledu, od javnog prevoza do skrbi o djeci. To je naša osnovna zadaća. Mi znamo da ljudi danas teško žive i da sigurno prestoji jedan period koji neće biti lagan. Mi smo malo stariji, ali u onoj državi prošli takve periode i te valove i znamo koliko je važna upravo ta društvena skrb, kako se nekako zvalo to, ili ne znam, skrb javnosti o tome da se osigura onaj neki minimalni, ali pristojni standard. Evo, ja vam se zahvaljujem što ste bili moji gosti. Kad je objetnica? Kojeg datuma? Dobit ćete pozivnicu. Objetnica će biti sredinom travnja 2012. godine. I očekujemo i predsjednika da će biti prisutan, predsjednika države. Evo, ja vam se nadam da ću moći ugostiti tada. Ja vam se zahvaljujem što ste bili moji gosti. Želim vam puno uspjeha. Hvala vama. Hvala vama. Evo, nadam se da smo predstavili Vladimir Nazor na najbolji način. Evo, hvala vama isto, dragi gledatelji, što ste bili večeras uz nas. Ostanite uz Z1 televiziju. Vidimo se sljedeći tjedan.